Vesna Spoza. Predstavljamo novu kolekciju za 2018. godinu, a naravno tu je već koji detalj 2019. Ono što mladenke vole, a to su uske sirene haljine sa puder podlogom kako bi se sama čipka više istaknula. Usrećujemo jako veliki broj mladenki, a i ovdje naravno imamo potražnju sa širokim krinolinama što ćete danas moći vidjeti na modnim revijama. Pa moj savjet definitivno svim djevojkama pri odabiru vjenčanice je da odaberu ono u čemu se one osjećaju najbolje. Ono na što mi pazimo je da stvarno izgledaju savršeno, ali je jednako tako bitno da one same su svjesne da je to njihova vjenčanica, jer često bude drugih mišljenja sa strane, ali zapravo su one te koje su bitne, koje biraju. Što se tiče boje, bijela ne, više kao off-white boja koja je tonirana bijela, pa će više puti mladenki, jednako prirodnija i toplija je boja. Naglasak je na nut podlogama, pa čipka preko, pa malo i seksipila, uskih modela, sirena krojeva, idu i krinoline, ali sada u varijanti malo jednostavnije je mikado, saten, gdje mladenka traži više jednostavnosti. Eto. Pri odabiru odijela bilo bi dobro da svaki muškarac uz odabir cipela izabere uz to sat koji paše, ne samo bojom nego i oblikom i da paše njemu, njegovom karakteru. Uz sat također treba obratiti pozornost na rupčić, leptir mašnu, da je sve nekako u skladu sa njegovom osobnošću i na kraju krajeva sa odijelom koji je izabrao. Radimo sa namirnicama koji su hrvatskog porijekla, nastojimo je pripremiti na jedan tradicionalan način, nastojimo zadržati neka jela koja su uvijek i bila tradicionalna, ali ih prezentirati na jedan moderan način kako bi osjetili okus ono što se kaže bakine kuhinje, ali na jedan način koji je modificiran i prilagođen samoj svadbenoj večeri. Mislim da su mladenci danas jako osviješteni, tako da znaju doći sa dosta nekim konkretnim zahtjevama i željama. I mislim da što više žele neke, ajmo reći tako, fancy, neke atraktivne pozicije tipa livada, pored jezera, na moru, planina ili zatvoreni neki prostor. Želimo da se mladenci ti osjećaju ugodno i da u stvari odaberu ono što je njima najbolje. Tako da ono što je njima najbolje i nama je najbolje. Ali sve više, znači tu je kombinacija zlatne boje s tim bordeaux. Doduše, svake godine sve više i više je popularan slatki stol na koji se stavljaju slastice po želji mladenaca. Ono što ocrtava drugačije kod firme Altera zapravo je da uzimamo u obzir karakter klijenta, njihove želje i apliciramo i realiziramo gotove projekte. Trendovi definitivno u ovoj sezoni su tematska vjenčanja i na sajmovima uvijek iskoristimo da prikažemo, znači da se da malo odmaka, malo hrabrosti ljudima da vide, znači evo ovaj naš sad nekakav spoj Art Decoa, Gatsbya, da se znači može definitivno i s tim napraviti nešto što je super. Što se tiče trendova, osluškujemo mladence. Sajam vjenčanja nam je izuzetno dobra prilika da osluhnemo nekakve želje mladenaca koje u principu svake godine pokušavamo ispuniti. Te naše mladence uvijek potičemo na njihovu kreativnost, tako da i oni mogu dobiti proizvod koji je inovativan, koji je
jedinstven, a i ulože dio u sebe u to, a ipak su to stvari koje će biti za cijeli život. Ono što je najljepše na ženi, to je svakako njena kosa. Stoga ona mora biti ove godine i ove sezone svakako prirodna, mora pričati sama priču za sebe. Što je jednostavnija, prirodnija, to je bolja. Ove godine nosit će se valovi i povrće, ali nešto šire nego inače, puno opuštenije i puno prirodnije. Vrste cvijeća također se biraju ovisno o stilu vjenčanja, tako da ako želite minimalističko vjenčanje, onda će recimo za vas biti puno bolja sugestija rezanog uvoznog cvijeća koje je onako jednostavnijih forma. Ako ste recimo neka romantična dušica koja voli, ne znam, boho projekcija, onako boho chic cura i želite vjenčanje u tom stilu, onda je za vas sigurno izbor onako cvijeća koji ima vrtkastiju strukturu, koji ima jače bojice, koji se kombinira sa zelenilom i tako dalje. Teme za svoje kolumne i za svoje knjige nalazim u svakodnevnim temama i pričicama iz života kako mog, tako i iz priče života mojih čitatelja koji su se potaknutim tim mojim otvaranjem i oslobađanjem skupili hrabrost da se i oni otvore i da sa mnom podijele svoje probleme.